Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U one dane usta Marija i pohiti u gorje, u grad Judi. Uđe u Zaharijinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta začu Marijin pozdrav, zaigra joj čedo u utrobi. I napuni se Elizabeta Duha Svetoga i povika iz svega glasa: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Ta otkuda mi da majka gospodina mojega dođe k meni? Gleda samo, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova što ti je rečeno od gospodina. Kada Marija reče: veliča duša moja gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje, od sad će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišiće svoje, rasprši oholice umišljene. Silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Marija osta s Elizabetom 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Riječ Gospodja. Velike stvari su jedva primjerne. Najveće stvari su nevidljive. Najveći, svemogući je potpuno nevidljiv. Tako je to u svim važnim stvarima. I tako je to u važnim tekstovima. Ako evanđelja uzmemo kao važne tekstove, mi možemo proći pored njih ne videći gotovo ništa. I to nam se najčešće događa. Dobrim vjernicima gotovo redovito, jer slušaju misleći da čuju dobro, da već znaju, pa onda to prođe pored njih. Ovaj kratki tekst iz Lukina evanđelja krije u sebi goleme, važne, velike stvari koje gotovo uopće ne primjećujemo. Ja bih htio večeras da svratimo pozornost na gotovo nevidljive detalje i da ih stavimo negdje pod dvije natuknice. Prvu, gostoprimstvo tijelom, i drugu, gostoprimstvo riječi. Da svratimo pogled na tijelo, jer to je ono što mi jesmo. To je ono u čemu smo, ako se to uopće može reći, jer mi nismo u tijelu, nego jesmo tijelo. Da svratimo pozornost na neke važne detalje. Luka kad opisuje Mariju i početak njezine avanture s Bogom, njezinu trudnoću i što se uopće dogodilo prvih dana, onda ne počinje s njom, nego počinje s nekim drugim. Priča drugu priču o Zahariji i Elizabeti. To je kao neka pozadina, kao nekakva pozornica na kojoj pokazuje što se događa s Marijom. Jedna od mene najgenijalnijih stvari koju gotovo ne primjećujemo jest da Novi Zavjet, kad je riječ o paru, o bračnoj zajednici, o muškarcu i ženi, ili ženi i muškarcu koji žive zajedno, uvijek ih zajedno spominje.
To je čudesno. Prva rečenica ovdje kaže da je Marija ušla u Zaharijinu kuću i pozdravila Elizabetu. Kad se anđeo javio Zahariji, onda odmah spominje Elizabetu da mu je žena bila neplodna, da nije imala djece. Drugim riječima, je li to namjerno ili ne, ja to ne znam. Da li je to Luka znao ili nije znao. Ja vjerujem da duboko Duh Sveti, kad je nadahnjivao pisac, kogod on bio, nadahnuo ga da pravi razliku tamo gdje su dvoje spojeni u jedno, oni su zajedno. To Bog ne rastavlja. Ni u svom tekstu, a kamo li u primisli. Oni su spojeni, ako hoćete dobru sliku, postmodernu, posve nereligioznu ili ako hoćete neku new age-ovsku, onda ćete sjetiti se avatara i one slike kad se one gmazoveni zvijeri što lete spajaju prvi put s avatarom, da se spoje tipci i više se ne rastavljaju. Kad su jednom spojeni, ostaju zajedno. To je dobra slika Zahariju i Elizabetu. Ali to ne govori o Mariji. Marija je sama ostala trudna i neće o njoj govoriti u spoju s Josipom sve dotle dok se ne rodi dijete. Tek će ih dijete, koje nije njegovo, nego dolazi od dozgo, učiniti paru. To je za mene nešto u ovim sitnim, gotovo nevidljivim stvarima čudesno. No, večeras nije o tome prvenstveno riječ, nego o tom da se dvije trudne žene susreću. Marija i Elizabeta. Jedna na početku života, koja po svim mogućim ljudskim zakonima ne može biti trudna, i druga koja po svem onom što znamo također ne može biti trudna. Jedna ne smije, druga fizički ne može. Pa ipak, obje trudne. Obje. I susreću se trudne. Ovaj susret je čudesan, da zamislite dvije trudne žene. Kao da slika govori da se prije njih susreću djeca u njima. I uistinu ovaj tekst govori da se između njih dogodio susret i djece. I to kaže on u duhu, u radosti. Slutite li ovdje da je radost obilježje Božje blizine? To mi se isto čini jako važno. Tamo gdje je Bog, tamo se rađa radost. Tamo gdje je radost, tamo je Bog. Tamo gdje nema radosti, ne znam kakva vjera bila, ne znam kakva pobožnost bila, valja dobro otvoriti uši i pitati se ima li tamo Boga. Ima odveć tužnih, depresivnih kršćana. Odveć. Ovdje sve pršti od radosti. Jeste čuli da radost počinje uhom? Kad Elizabeta čuje glas, ljudski glas je čudo od čudesa, iskaznica kao otisak prsta, svaki glas za sebe, svatko prepoznatljiv po glasu. To je čudo koliko su ljudi različiti u glasu, kao u otisku prsta. I taj glas u kojem se sluti više od glasa. Elizabeta sluti ne samo Marijin glas, nego sluti Božju blizinu i Duha Svetoga. Meni to navodi na pitanje da čovjek što god to htio ili ne htio, što god da radi, uvijek sa sobom nosi puno više nego što bi on htio. Mi kažemo o sebi puno više nego što bismo htjeli reći. Da vi sad zatvorite oči, da me nikad niste vidjeli, da čujete samo moj glas i pokušate reći što sve znate samo zato što ste čuli moj glas, vi biste pogodili mnoge stvari. Da sam muško, ne žensko, da dolazim negdje iz Dalmacije, ne iz sjevernih zemalja, da imam preko 50 godina, puno stvari biste odgonetili samo u glasu. Tako je svačiji glas. On nosi sa sobom onoga tko govori. Ali ovdje ima još više. On nosi puno više. On nosi Božju blizinu.
Ja bih volio da nastavim, jer to mi se čini važnim. Svatko od nas može donositi Boga u blizinu drugih ljudi. Još jedan detalj mi se čini važnim. Zaharija i Elizabeta, stari bračni par bez djece, i Zahariji se anđel Boži javlja u hramu, u svetištu nad svetištima, tamo gdje svećenik ulazi vrlo rijetko, i to izabrani svećenik. I Zahariji se dogodilo da je on bio tamo i javlja mu se anđel i kaže da će mu žena dobiti dijete. Drugim riječima, ta slika, starozavjetna slika, kaže Bog je s nama u svetištu, u hramu. Ako hoćeš susret s Boga, moraš ići u hram. Tako su svi Židovi vjerovali, tako je Isus išao u hram. Tamo je mjesto gdje boravi Bog. Pazite sad suptilnog teksta Lukinog koji kaže, a gdje se anđeo javlja Mariji? U njezinoj kući. To je dobar signal koji Luka kaže, od kad je Isus došao na zemlju, Boga možeš susresti posvuda, u svako vrijeme, na svakom mjestu, a najprije i najvjerojatnije tamo gdje si svaki dan, tamo gdje si kod kuće, tamo gdje činiš to što inače činiš. Božja prisutnost odjedan put je posvuda, posvuda prisutna. Čudesan je razgovor ove dvije žene. Najprije susret tijela, koji govori o gostoprimstvu tijela. Ja ne znam jeste se susreli ikada, razmišljali uopće, susreli se sa slikama, što se dogodi kad žena zatrudni. To je čudo. Žena odmah zna da je u njoj drugi. Trudna žena nije debela žena. Trudna žena najbolje zna da se nije zdebljala jer je puno jela, nego u njoj ima neko drugi. I debela žena zna da nije trudna, nego da je to drugi. Dakle, postoji velika razlika. Na vani to izgleda isto, ali iznutra je posve drugčije. Čudo što se dogodi kad je žena trudna je da dijete raste samo. Ona može ići na kupanje, može piti pivo, može jesti sladoled, može misliti ili ne misliti, spavati ili ne spavati, ali dijete samo raste. Čudo kako zna što treba činiti. Kada se događa sve bez njezine volje, a sve ipak na vrijeme, na čudesan način, u njoj netko tko nije ona, netko tuđi, netko tko je tu samo zato što je gostoljubiva. Mi nažalost znamo da se može biti negostoljubiv, da se može biti užasan i izbaciti gosta kojeg sam jednom primio. Spominjali smo to da se može i Bogu napraviti, to možemo i onom tko je najbliži, onom tko je unutra došao mojom otvorenošću. Čudesno je u tome da će to dijete od prvog trenutka ići svojim putem i rasti svojim putem. I zaboraviti čak na onoga tko je bio gostoljubiv, čak se i svađati s njime. Čak žive svoj život kao da ga nema. Mi prema svojim roditeljima se možemo odnositi kao i prema Bogu. Biti iznimno povezani s njima ili ih otpisati, odrezati svog života kao da ih nema. Sve je moguće čovjeku. Ali ovim tekstovima odzvanja čudesnost za što je čovjek mogu sposoban u dobrom smislu. U najboljem smislu riječi od onoga što mu je dano. I sad dolazi gostoljubivost u riječi. Mi smo gotovo zaboravili na nju. Mi riječima gradimo kuću drugim ljudima. Ako trudna žena tijelom daje mjesto nekom tko dolazi tek u svijet, onda svi mi koji govorimo svojim jezikom, svojim riječima, možemo stvoriti kuću gostoljubivu za druge ljude. Ali možemo se služiti jezikom na birokratski način u kojem se ne može boraviti. Na nasilni način, tako da drugi pobjegnu. Možemo upotrebljavati riječi tako da ljudi dočim se približe našoj kući od riječi, bježe glavom bez obzira. Jer se tamo ne može opstati, jer je tamo sve bodljikavo, jer tamo nema mjesta, jer je hladno. Ali možemo graditi kuću, dom, boravak
od riječi. To se meni čini da je to čudo duhova. Kad se spustio duh u početku, onaj prvi put, tad su apostoli počeli govoriti drugim jezicima. Kaže evanđelist, počeli su nešto govoriti tako da su se svi razumjeli. Stvorili su od glasova, od riječi, dom za sve koji su bili u Jeruzalemu. Dom u kojem su se osjećali prihvaćeni, u kojem su osjećali Božju blizinu. Kako izgleda gostoljubivost od riječi? Ja bih to volio učiti od Marije. To je čudesno što ta žena govori. Ali kad pogledate izbližaj, kad vam egzegete koji se bave Svetim pismom kažu kakva je to Marijina molitva veliča, oni kažu najprije to nije njezina molitva. To nisu njezine riječi. Sve je pokrala iz Biblije. Sve je pokupila iz Starog Zavjeta. Gotovo sve riječi su tuđe riječi. Iz nekih tekstova Starog Zavjeta. Možemo reći, nije nešto autentično u svojoj molitvi. Ali možemo reći drugo, ona je toliko srasla s Božjom riječju da sve njezine riječi su zapravo Božje riječi. To vam je, ja to tako hoću vidjeti, kao u našem jeziku. Mi govorimo riječi često puta koje nisu naše, tuđe riječi. Znate kako ljudi dođu na kavu ujutro, na svoj studij, na fakultet, pa onda pričaju što su pročitali na jednom portalu, što su rekli na drugom portalu, što je rekao ovaj, što je rekao onaj. Sve tuđe riječi, neke pokradene. Drugi pišu radove kraduć tuđe riječi. Nema nas u njima. Ali mi znamo da imaju drugačijih riječi. Primjerice, pjesnik. Pjesnik se služi riječima koje su posve naše. Nisu njegove. To su skroz naše riječi. Riječi inače nisu privatno vlasništvo nečije. Riječi su posvuda zajedničko. Ali kad pjesnik govori, mi znamo kao da niko nikad tako nije govorio. Sve riječi zvone kao da su samo njegove. Ako se imalo razumijemo u poeziju, pa kad čujete jednog pjesnika, pa čujete drugu njegovu pjesmu, a ne znate da je njegova, znate, pa da, to je Enes Kišević, mora biti on. Jer slušam njegove tekstove, samo na takav način može govoriti on. Drugim riječima, naša riječ je odjednom postoji njegove. Tako Marija Božje riječi uzima i odjednom su posve njezine. I istovremeno Božje i njezine, kao da su u braku, kao da su spojeni, kao da im je sve zajedničko. Kao da su, znate ono, kad imate dobre brakove, muž i žena, govore iste riječi pa ne znate tko što misli. Ni oni najčešće ne znaju u čemu je razlika. Kako Marija moli, kako govori? Veliča duša moja Gospod. Čujte prvu riječ. Veliča. Hoće da Bog bude velik. Njezina duša i njezine riječi Boga prikazuju velikim. Ja ovdje učim uvijek iznova kako samo veliki ljudi mogu veličati Boga i druge ljude. Sitnim ljudima je sve sitno. Malim ljudima su svi mali. Sitnim ljudima nema nikog velikoga, ništa ne vrijedi. Iako imate ljude oko sebe kojima ništa ne vrijedi, kojima su svi nekako nesposobni, kojima su svi sitni, vi znate sigurno, 100%, nećete se prevarati, to je sitna duša. Samo veliki čovjek traži veliko u drugome. Samo veliki u malom može vidjeti veliko. Samo veliki je sposoban iz drugoga izvući najbolje i najvrijednije i najdublje i najveće. Sitni ljudi sve usitne. I ono najveće njima ne vrijedi. Oni ne vide ništa nego sitno. Kao da su one, znate, dalekozor okrenuli naopako. Pa i ono što je blizu daleko im. Ne vide ništa. Veliča duša moja Gospodina. Potrebno je duboko prodrijeti i visoko narasti da bi u malom vidio veliko.
Potrebna je velika duša da se u tek začetom djetetu vidi čudesnost života. I zato sitne duše u tom sitnom vide ništa. Nazivaju ga drugim imenima, neki nakup stanica. Samo velika duša vidi da raste nešto veliko. Samo onaj tko je velik vidi da Bog čini velike stvari. Znate da sitni ljudi Boga smanjuju. Kažu ga, kakav Bog? Što je učinio? Sve je loše. Kao iz njegove ruke bi ispao svijet puno bolji. Kao iz njegove ruke, kad bi on uređivao svijet, sve je bilo sjajno. A pogledajte što je napravio, vidiš se sve sitno, malo. Marija počinje s veličinom. I to Božjom, ne svojom. Susreli ste ljude koji misle da su najveći, koji počinju uvijek rečenice sa ja, koji su najveći, a drugi su im sitni. Marija najprije vidi Boga i njegovu veličinu i govori o svojoj neznatnosti. Veliki ljudi pred Bogom vide svoju neznatnost. Veliki ljudi znaju svoju mjeru. Sitni ljudi nemaju mjere. Stavljaju sebe za mjerilo i u tom mjerilu nitko ne može opstati. Jer je presitno mjerilo. Marija počinje, veliča duša moja gospodina i krikće duh moj. Gradi riječima dobrodošlicu, gostoprimstvo za Elizabetu i dijete koje nosi. To mi se čini važnom lekcijom. Jer iz toga se možemo pitati, kad ja govorim, jesu li moje riječi stvorile obitavalište u kojem se drugi osjeća dobro? U kojem je drugi dobrodošao? U kojem drugi ima mjesta? U kojem drugi može disati? Znate kako to izgleda kad vam dođu ljudi koji su sitni, jer biste pobjegli vani? Ali kad dođe neko širok, vi plivate u odnosu, vi ste dobrodošli. Iz vas odjednom izlazi dobrota za koju niste znali da je u vama. To se dogodilo između Marije i Elizabete. Čudesno kako jedna drugoj zajedno riječima grade dobrodošlicu i gostoprimstvo. I još jednu stvar, da ne dužim previše, ićemo odmah na kraju, još jedna gotovo neprimjetna, mala stvar, to je da je Marija ostala s Elizabetom 3 mjeseca. Ja negdje mislim, pa možda je to neka vremenska, neko vremensko mjerilo za ljude koji su iskusili Boga. Toliko dugo im je potrebno da izreknu koju dobrotu im je Bog učinio. Ne 3 minute, 3 mjeseca. 3 mjeseca je potrebno razgovarati s drugima da ono što je Bog učinio u mojem životu sazrije, dobije mjesto, da može biti nosivo za druge. To mi se čini iznimno važno jer nas to upućuje na važnost gostoljubivosti uha, slušanja. Nama je potreban netko tko ima vremena čuti nas. Mi ne možemo izreći što leži unutra ako stojimo pred čovjekom koji kaže čuj, imam još 5 minuta vremena, daj brzo to kaže. Srce se ne može praliti na brzinu, ono se na kapaljku daje, kroz 3 mjeseca može izići vani, ali ne može u 5 minuta. To je nama potrebno, ali mi možemo i drugo, mi možemo drugima biti mjesto gdje ćemo ušima i riječima graditi prostor da oni dođu do riječi, da im duša nađe mjesto i da se osjete svijet je gostoljubivo mjesto. Čudesnost od svega ovo što smo rekli o tome da kad se ljudi, obični ljudi, susretnu sa velikim očima za velika Božja djela, onda se među njima stvore tako čvrsti odnosi, tako dobri odnosi, da iz njih mogu drugi živjeti. Možda najčudesnije od svega da se negdje daleko, neko malo mjesto ljudinom, 2000 godina susrele 2 trudne žene. Do dana današnjega mi živimo od tih par rečenica Lukinu i učimo živjeti. One su to živjele spontano, sasvim iz sebe, posve jednostavno. Ali to je nama možda najdalje.
jer smo u svijetu koji nam krade najelementarnije, najjednostavnije i najvažnije. To je da je ljudska blizina mogućnost otvorenosti za Boga, da je ljudsko srce u stanju biti gostoljubivo u Božoj blizini.